pozdrav svima ljudi, šta ima, šta nema, dobrodošli u novu epizodu Lova na retro igrice. Trenutno se nalazimo na putu do jednog čike sa kojim ću da se zamijenim za neke PlayStation 2 igrice. On od mene će uzeti PlayStation 2 igrice koje ja imam na mijenjanje, dakle sve svoje PlayStation 2 igrice koje sam imao stavio sam na oglas i stavio prioritet mijenjanja. Ako neko želi da kupi, može i to da uradi, ja pare ne mislim zarađivat na tome jer PlayStation igrice su mala vrijednost. A druga stvar, sve pare ako se zarade iće u Retro Reaktor, odnosno iće u kolekciju, dakle kupovanje i akviziciju drugih igrica. Ajde, tu trebam blizu da se nađem s čovjekom pa se vidimo nakon obavljenog posla. I ljudi, dil je uspješno obavljen. Došao sam ovdje iz ovoga busa, gledaj busa ludačkog i grafita po njemu. Vrlo cool, sviđa mi se ovo, kod je neko povratio 80. godine, Guns N' Roses, full neki, razumiješ, hard rock, whatever. Dakle, deal je uspješno ovdje, hajde na brzinu da zraknemo igrice koje sam kupio. Stavio sam ovdje na ovom kamionu. Swords of Destiny, Brave, Search of the Spirit Dancer, Sub Rebellion, Iremova igrica. Vi svi znate da Irem isto pravi i R-Type, dakle ovo je prvi Lučno Soka 2 nisam imao za PlayStation 2, imam za, naravno za PlayStation, ali nisam imao R-Types, fantastična igrica, pričat ćemo fantastične igrice. Odmah ću pričati u jednoj novoj epizodi novi nabavki. Hajde, toliko za ovaj put, pozdrav svima, nemojte žuti snijeg.